Još jednom dobro jutro i hvala što ste se odazvali na ovu presicu koju smo ovako malo ad hoc sazvali, ali za to postoji valjani razlog. Jutro se trebalo održati sjednica Odbora za Ustav gdje smo trebali razgovarati i definirati način na koji će se donositi nešto što je za hrvatske građane ipak dosta važno, a to je izborni zakon. Odnosno način na koji građani glasaju na izborima i biraju svoje predstavnike. Međutim, cijenjena gospoda HDZ-ovci, za njih je i to previše. I nisu dopustili da se na Odboru za Ustav provede niti rasprava. U povijesti hrvatskog parlamentarizma od uvođenja demokracije 90. na ovamo, to nije zabilježeno. Ovako ponašanje je više primjereno nekim nedemokratskim režimima Srednje Azije ili Afrike nego Hrvatske. Ovo što navodno uglađeni Europejac, a u stvari jedan fejker, Plenković provodi, je gaženje demokracije u Hrvatskoj i uvođenje hibridnog režima. Ali da stvar bude gora, ovo je i pokušaj pljačke. Jer kao što kradu željezo, kao što kradu milijardu iz INA, kao što u Europskom parlamentu kradu amandmane, kao što ovih dana pokušavaju hrvatskim građanima ukrasti njihove mirovine, tako na izborima koji nam dolaze za godinu dana, pokušavaju ukrasti i glasove. Jedini koji to mogu spriječiti je hrvatski građani. Ako se na te izbore odazovu i spriječe ovu pljačku koju HDZ pokušava provesti u tajnosti. A na nama je da osiguramo da se svaka epizoda ovog pokušaja pljačke prikaže live pred hrvatskim građanima, pred hrvatskim medijima. Hvala.